Priča o dvojici hrvatskih branitelja tijekom obrane Vukovara. Istinita priča koja zaslužuje duboki naklon, ali priča koja dokazuje zajedništvo Hrvata u najtežim trenucima. Priča o Zagrepčaninu i Splićaninu, Dinamovcu i Hajdukovcu. Sreli smo se u spavaonici gardijske brigade sredinom 91. godine. Prilikom oblačenja uniforme uočio sam na njegovom ramenu istetovirano Dinamo Zagreb. Isto kao i on na mojoj ruci Hajduk Split. Pomislio sam, moglo bi biti gusto i u tom trenutku on mi priđe i kaže, ja sam Robert, iz Zagreba sam. Pretpostavljam da si ti iz Splita, na što sam se samo nasmijao. Iz džepa izvadio dvije krunice. Jednu je stavio sebi oko vrata, a drugu je pružio meni rekoši, Splića, za sreću. Tu i tamo znali bi žestoko upasti u raspravu tko je bolji, tko je stariji, tko ima više trofeja, Hajduk ili Dinamo, i na kraju bi završili s cigaretom i pokojom bocom votke. On bi tada pjevao Dalmacija u mom oku, a ja, lepe ti je Zagorje zelene. Jutro, hladnoća se ledi krv u žilama, dvije vreće za spavanje nam ne pomažu. Robi se diže prvi kao i uvijek, da naloži peć, izlazi van i nakon nekoliko trenutaka pucanj. Jedan pa drugi. Iskućim iz vreća, zgrabim pušku, izletim na vrata, a on leži na sred dvorišta dok krv natapa snijeg oko njega. Podignem u glavu, iz usta mu lipti krv i pjena, žestoko mi je stisnuo ruku rekavši, Splićo, idi kod moje majke i sestre, reci im da ih volim. Zadnji pogled, zadnji stisak i zauvijek kraj. Nije bilo suza, samo tuga i bol, žestoka bol koja oduzima dah. Sprovod je bio na groblju u Velikoj Gorici. Stotinjak ljudi, počasna straža, majka i sestra i jes prekriven hrvatskom zastavom. Nakon sprovoda prilazi mi njegova majka, drhtavim rukama mi pruža zastavu i kaže, uzmite ovo kao uspomenu na mog Bogu, znam da bi vam i on je dao. Nikad prije, nikada poslije, nisam vidio tužnije oči i krupnije suze nego toga dana na groblju u Velikoj Gorici. Umrla je 4 mjeseca poslije, kažu, od tuge za jedinim sinom. Ja se uvijek sjećam i ponovno ona ista žestoka bol koja oduzima dah. Dao bi sve plakete, sve ordene, sva priznanja da mogu sjesti s njim, zapaliti cigaretu, popiti koju bocu votke i slušati kako pjeva Dalmacija u mom oku. Kad izvodim krunicu i zastavu iz ormara, preslužim je u spomen na najboljeg prijatelja kojeg sam imao i sjećam se.